Šokice, dragi Šokci, drage Hrvatice i Hrvati, cijenjeni gosti i dragi prijatelji, dobra vam večer. Molim jedan veliki pljesak za tamburaški sastav Ravniću iz Osijeka, ali jednako tako i za naše domaćine koji su nam i ove godine upriličili, vjerujem, ugodnu večer, da ćemo se lijepo podružiti, uživati u tradiciji i tradicijskoj kulturi. To su naši dragi domaćini, članovi folklornog ansambla Šokadija iz Beča. Jedan pljesak! Nikog pjevaj
jedan veliki, veliki pljesak za predsjednika, za Marija Šimičića, neumornog Marija. Faljen nisi Marija, Mario moj. Navijek faljen, dobar Branko. Ja kad bi imao glas kao ti, ja ne bi puštao nikad mikrofon. Ali evo, ja sam pripremao govor, ali nisam ga ponio. Prošle godine sam se izvukao na divanima, nisam divanio, ove godine moram, naterali su me. I onda ću kratko reći, dobrodošli, lijepo vas je vidjeti. Nismo samo mi Šokadija, svi ste vi Šokadija koji ste večeras ovdje. I ovo se sve isplati raditi zbog vas. Mi nosimo naš duh iz naše domovine ovdje i svakom novom pjesmom, nošnjom, svakim novim djetetom koji nosi ovu špenclu, sve nas je više i sve smo jače i bolji. Posebno ću zahvaliti mojim dragim članovima kluba koji sve ove ideje iz ove lude glave i naprave onda na kraju. Zahvalit ću se našim učiteljima koji stvarno rade neumoran posao i svaki dan su tu i sve više smo u Šokadi i vidimo u tome sve i sve nam je bolje i ljepše. Svi imamo nešto za reći i kažemo dobro i svi imamo pravo glasa. Evo, nadam se da ćete uživati. Pozdravljam sve goste iz svih krajeva odakle ste došli, iz Linca, iz Novske, iz Njemačke, iz svih krajeva, stvarno iz Hrvatske, odakle god da ste tu danas. Goste, sponzore naše koji vjeruju u nas svaku godinu da ovo nije samo neka priča da se nekome nešto uzme, nego mi zbilja radimo. Pogledajte, mi postojimo. To je naše, to smo mi. I hvala našim dragim izvođačima, ovom dragom gospodinu. Neko mi već prigovara da sam se ovoga zaljubio u njega, kaže pa opet Branko, rekao, a ko će čovječe, pa ko može ljepše i bolje reći nešto o nama i o Slavoniji nego Branko Vodić. Molim jedan aplauz za njega. Hvala lijepa, dobrodošli, lijepo se provedite. Bog. Hvala lijepa, Mario. Veli siete djeco mila, svi veli siete djeco mila.
Stjepan Jeršek Štef. Kad mi padne šešir na čelo, a iz njenice stuke do selo, zavrni da je Bogska nesela, sto tamo dan moja kapela. Najljepšeg voditelja u Hrvatskoj svijetu, to je Branko Uvodić. Naš Mario me oduševio sinoć kad sam došao, znate kako su me dočekali, s ovom pjesmom. Poznaju me i selo i grad, i ja sam. Šorom, lelujam sam, predam
nisam bila puno puta u Beču, moram priznati, jesam prošla i Amerike i Kanade i Australije i radila u životu sa jako puno bendova, od Dika, tamburaški sastava, od Kristala, Ravnice i tako dalje. Ali u Beču sam možda drugi, treći puta, ali prvi puta na ovim šokačkim divanima, tako da sam posebno počašćena što sam mogla biti sa svojim prijateljima, sa Štefom, sa Ravnicom, sa Brankom Uvodićem, sa svim ovim divnim ljudima, pa gledala ove prekrasne izložbe od gospođe Ivanke Ševalj i naše Marija, gospođa ili gospođica Subotić, Andrijana. Ja inače nosim na sebi sad trenutno nešto bijelo, to je isto radila gospođa Ivanka Ševalj. Tamburaškom glazbom se bavim recimo od neke 90. godine i od tada redovito nastupam na svim festivalima što se tiče tambure, nema ih baš puno. Imamo Zlatne žice Slavonije u Požegi ili ti Aurea Fest, imamo, prije smo imali Brod Fest, više to nema, imamo festival u Pitomači gdje isto se uvijek predstavljam svake godine kad imam neku lijepu pjesmu, jer ja nisam jedan od onih autora, od onih pjevačica recimo koje idu na festivale da bi se pojavili, a da nije toliko bitna pjesma, može biti neka osrednja. Ja ne volim da bude osrednja, znači ona, ja moram stvarno imati dobru pjesmu da bi se ja negdje pojavila i tek onda ću ja biti ja i biti zadovoljna. Ja se nadam da ću biti pozvana, sad hoće to biti Ravnica, u kakvom ćete, vi ćete vidjeti da li ste zadovoljni bili s nama. Ja se nadam da smo to lijepo odradili, jer smo malo umorni, ali je zaista bilo predivno. Ljudi su bili predivni, evo pjevali su s nama, igrali su s nama, pjevali su naše pjesme, što možda nekad i mislimo da ne znaju, onda se iznenadimo kad vidimo da ljudi pjevaju, da znaju, da plešu, da su zadovoljni. I ja mislim da je to najljepše u poslu, ako neko prihvati tvoju pjesmu i ako se tu naniže neki niz od desetak pjesama, evo, koje ljudi pjevaju i koje znaju. Tako da se radujem, ako Bog dragi da zdravlja i sreće i da me pozovete, ja ću vam doći opet. Evo, ja bih samo rekla da se zahvaljujem organizatoru, znači šokačkim divanima, posebno mi je drago, evo, što su me predložili da dođem, ja im se zahvaljujem i od srca i želim da me pozovu i na godinu, naravno. Hvala vama, evo i tebe Vin se zahvaljuje i bilo nam je drago. Hvala vam lijepa, pozdrav svima. 12. šokački divani, kako je bilo? Bilo je prelijepo, još uvijek je prelijepo. Još jednom smo pokazali, dokazali da možemo, da smo dobri, da vrijedimo, da ima dobrih ljudi. Još jednom smo pokazali da dobro može prevladati, da ja nisam samo, kako neki kažu, ili Štef jučer rekao, kaže Mario, ti si jedna pozitivna budala kad radiš tako nešto. Ja sam rekao, pa i neka sam, ali ostaću pozitivan, mislim da se može s dobrim ljudima. I evo, bilo nam je prelijepo, svi su izvođači bili fini, dobri. Plesalo se, pjevalo se, imali smo prekrasnu večeru i objed, časna je bila tu, bilo je stvarno super, nemam ništa za zamjeriti. Eto, naše šokice su ove godine ispekle kolače, rekle su da hoćemo ušparat nešto, pa eto, kao, možda neće biti toliko dobre kao prošle godine, na kraju ispalo puno bolji nego prošle godine, jer su sa srcem rađeni, kao i sve ovo ovdje, ovo je djelo vrijednih ruku dobrih ljudi. Skupit dobre ljude na jednom mjestu, to je jako teško. Mi to radimo, Šokadija to radi već jedan duži period od 2 godine. Ja se nadam da ćemo i nastaviti u budućnosti to raditi. Da će svi oni koji prepoznaju to u nama, koji su ove večeri prepoznali, doći i biti dio nas. Evo, toliko. Moram pozdraviti naše medijske pokrovitelje, TV Vin, koji je stvarno sa jednim dirigentskim štapom gospodina Zorana Cindrića odradio prekrasno ovo medijsko kampanju prije divana, a i evo sad za vrijeme divana, i sa svojom puno boljom polovicom gospođom Anom. Stvarno hvala od srca. Lijepo je što ste dio nas, lijepo je što smo mi
dio vas. Hvala vam. Naravno, zahvalit ću se svim našim gostima koji su bili večeras ovdje, koji su doputovali iz naše matične lijepe Hrvatske, kojima ovo trošak sigurno jedan enorman bio, ali htjeli su biti dio Šokadije Slavonije koja djeluje u Beču i došli su tu, došle su nam naše Đurđice koje su nam pripremile predivne poklone za Šokadiju, za mene osobno, ručne radove, jedne prekrasne žene koje stvarno je bilo i red dovesti ovdje, kao i sve ostale pozvati koji su se odazvali i došli. I svima se istina iskreno zahvaljujem, posebno i našim sponzorima. Moram reći da se zahvaljujem i našem prijatelju Branku Uvodiću, Glasu Slavonije, najboljem, našem prijatelju Štefu Jeršeku i tamburaškom sastavu Ravnica koji su sve ovo glazbeno popratili i napravili da bude najbolja veče u ovoj godini. Šokački 12. divani, iduće godine 13. Veselimo se već 13. Hvala.